Vizija Svetog Padre Pija dušom u čistilištu. U svibnju 1922. Padre Pio je sljedeće posvjedočio. Jedan od petorice fratara, Falberto, zapisao je ovo svjećanstvo Padre Pija. Dok je bio u samostanu jednog zimskog poslijepodneva nakon obilnog snijega, sjedio je kraj kamina u sobi, zadubljen u molitvi. Kao je progovorio jedan starac, odjedan u staromodni ogrtač. Padre Pio je rekao, nisam mogao zamisliti kako je čovjek mogao ući u samostan. I to u ova doba, sva vrata su bila zaključena, a starac mu je rekao, Padre Pio, ja sam Pietro di Mauro, sin Nikole Nadimka Prekotko. Umro sam u ovom samostanu 1908. u ćeliji broj 4. Jedne noći dok sam bio u krevetu, zaspao sam s upaljenom cigarom. Zapalila madrac i tako sam umro. Treba mi sveta misa da bi se oslobodio. Padre Pio mu je rekao, budite uvjereni, sutra ću slaviti misu za vaše oslobođenje. Otpratio sam ga, ali shvatio sam da su sva vrata zaključena. Otključio sam ih i oprostio se s njim. Kad ga više nisam vidio ispred sebe, obuzeo me osjećaj straha. Ponovno sam ušao u sobu i nastavio moliti. Nekoliko dana kasnije, Padre Pio je otišao s jednim fratrom u gradsku vijećnicu i su pogledali statistike za godinu 1908. i otkrili da je 18. rujna te godine neki Pietro di Mauro umro do peklina u sobi broj 4 u samostanu. Prilike u isto vrijeme Padre Pio je otkrio fra Albertu za još jedno ukazanje duše iz čistilišta. Jedne večeri dok sam bio u molitvi u koru male crkve, bio sam potresen i uznemiren zvukom koraka. Čuo sam svijeću i vazu s cvijećem da se pomiču na glavnom oltaru. Mislio sam netko mora biti tamo. Zazvao sam tko je. Nitko se nije javio pa sam se vratio moliti. Ali opet isti zvuk. Imao sam dojam da je čak jedna od cvijeća ispred kipa Gospe pala. Ustao sam, prišao rešetki i ugledao u sjeni svjetla tabernakula malog subrata kako čisti. Povikao sam, što radiš u mraku? A mali fratar je rekao, čistim. Pitao sam ga, tko si ti? A on je rekao, ja sam kapucinski novak koji ovdje provodi vrijeme svog čistilišta. Potrebne su mu i molitve. A onda je nestao. Padre Pio izjavio da odmah počeo moliti za njega. Što se tiče duša u čistilištu, vrlo je zanimljivo primijetiti da je Padre Pio kasnije u životu jednom rekao, ovim putem do samostana dolazi onoliko duša mrtvih koliko i duša živih. Bez sumnje, mnoge su duše iz čistilišta dolazile Padre Piju u njegovu molitvu žrtvu za njihovo oslobođenje. Padre Pio govorio o čistilištu. On je usporedio čistilište kao slatka voda i kipuća voda. Govorio je, duše u čistilištu mole za nas, a njihova se molite još učinkovitiji od naših, jer ih prati njihova patnja. Molite za njih i molite njih da mole za vas. Većina onih koji su spašeni moraju proći kroz čistilište prije nego stignu puninu blaženstva. Duše u čistilištu uzvraćaju molitvama i uzvraćaju na one molitve koje vi izgovarate za njih. Kada molite za dušu u čistilištu, uvijek ćete nešto dobiti natrag. Duše u čistilištu mole za nas, izjavio je Padre Pio.